U okviru programa asfaltiranja lokalnih i nekategorisanih puteva na području opštine Teslić, na dijelu dionice puta Blatnica Raskršće u mjestu Lug Marković Mladikovine, asfaltirano je nešto više od pola kilometra puta. Riječ je o nastavku asfaltiranja pomenute dionice koja povezuje više zaseoka, kao i mjesne zajednice Blatnica, Lug Marković Mladikovine i Kuzmani. Dionica puta koja povezuje zaseoke Peranoviće, zaseoke Bačiće, stvari Bačići su već povezani dole, ali ima Savići, ima Karpići, ima jedan dio Markovića i tako da mnogo znači za ove stanovnike ova izgradnja dionice puta. I ja bih u ime ovih stanovnika i u svoje lično ime zahvalio se općinskoj upravi, naravno načelniku opštine Milanu Miličeviću na finansiranju izgradnje ovoga puta. Mogu vam reći da sam vrlo iznenađen i zahvalan sam načelniku na ovom svemu što radi i njegovom timu čitavom u opštini. Ovaj asfalt ovdje putni što je urađen valjaće svima u mjesnoj zajednici, a ne i širem dijelu. Radove je obišao i načelnik Teslića Milan Miličević, koji je ovom prilikom najavio nastavak realizacije projekata predviđenih pomenutim godišnjim programom. Dakle, ono što je dobro, procesi teku onom dinamikom kako su planirali. Siguran sam da će sve putne relacije koje su programom predviđene za ovu godinu biti završene u predviđenom roku. Miličević se osvrnuo i na nekoliko kapitalnih ulaganja koja će se realizovati na samom području grada. To su radovi na uređenju grada prije svega, dakle nekoliko gradskih ulica iz tog paketa će biti urađeno. Gradski most ulazi u finalnu fazu završetka projektne dokumentacije, također projektna dokumentacija za zaobilaznicu za transportni saobraćaj, također ulazi u realizaciju i to kreće krajem ove godine i nastavlja se tokom sljedećeg godine. Kada je riječ o asfaltiranju lokalnih nekategorisanih puteva, programom za 2021. godinu između ostalog predviđeni su radovi i u Petkovićima, Šnjegotini, Vitkovcima i još nekoliko tesličkih mjesnih zajednica.